rasprave koja je bila otvorena, iskrena, gdje su ukazane neke dobre stvari, neke loše stvari, stvari sa kojima ćemo se u ovih nekoliko tjedana koji su ostali do izborima naravno morati suočiti, stvari na koje ćemo morati paziti, ali odluka je u konačnici donesena velikom većinom glasova i SDP kreće u pobjedu. Koalicija Rijeke pravde kreće u pobjedu. Ne smijem to reći, kreće u pobjedu. Dobro, je li problem ipak bio oko mjesta koji su dobili koalicijski partneri i koliko točno mjesta su dobili koalicijski partneri? Što se tiče samog rasporeda, on će biti objavljen nakon što svi partneri na svojim stranačkim tijelima prihvate koalicijski sporazum i on bude parafiran. Dakle, pa ljudi moji, ne, došao sam na sjednicu predsjedništva i rekao, potpišem, ovo ćemo potpisati, a šta je unutra, to vas se ne tiče. Pa naravno da smo o tome govorili. Pa kada dolazim na svoja stranačka tijela, onda im predstavljam sve što je u sporazumima i aktima koji se moraju prihvatiti. Da, predstavio sam kako će izgledati raspored koalicijskih partnera na listama. Ne, imena na listama jučer nismo raspravljali niti definirani, ona će biti definirana na glavnom odboru u ponedjeljak i kao i svaki puta do sada.